toliko naštetio Hrvatskoj državi, toliko je stvorio taj reputacijsku štetu u svijetu, toliko je Hrvatsku oblatio zapravo u svijetu, da je to teško sada sanirati. Ono što hrvatska vlada radi u interesu hrvatskih građana, a upravo je predsjednik Milanović taj koji vjerojatno u maniri naučenih partijskih djelovanja bi bio se konfrontirao ili se borio protiv svojih političkih neistomišljenika na način da osuđuje, da se ponaša kao policajac, da se ponaša kao tužitelj i da se ponaša kao sudac, a vjerojatno bi uživao u činjenici kada bi on još i bio upravitelj nekog zatvora.